nismo isploveli, žao nam je, ali prognoza je vrlo loša. Danas mi smo znali u principu već jutros da teško da će se danas nešto napraviti, jer je ta promjena prognoza, opet sutra dolazi kiša, dolaze južni vjetrovi i pokušat ćemo sutra izaći, ne znamo još kad ćemo dati start, da li je to 10 ili 11, tramontane vjerojatno neće biti radi tog juga i mislimo da ćemo sutra pokušati napraviti 3 regate koje možemo u danu napraviti, ali moramo imati barem 6 čvorova vjetra. Odaziv je veli, fanj barki, ovo je kriterijska. Ovo je posljednja izborna regata, 6. Na njoj je, evo, sve možemo reći od Poreča do Dubrovnika. Ukupno natjecatelja? Ukupno natjecatelja 105. Bilo je prijavljeno 126, međutim, svako toliko je neki klub javljao, otkazuje jednog ili dva takmičara radi izolacije ili tih problema sa koronom. Ok, znači jedrenja nas u principu očekuju u subotu i u nedjelju. Mi mislimo da ćemo u subotu, nadamo se zapravo, ne možemo to znati, onaj gore Eol će to javiti, stvar je u tome da pokušat ćemo sutra, prognoza je za sutra, ajmo reći, nije odlična, ali vrlo dobra. A nedjelja je bliže ovom danas nego ovom sutra.